Izvješće ravnateljstva civilne zaštite o dnevnom broju oboljelih. Vladimir Tuveg, novi trener nogometnog kluba Gaj Mače. Priprema 448. obljetnice seljačke bune započela puntanjem kmetova. Hrvatska neuvjerljiva pred kvalifikacijski turnir za olimpijske igre. Zaprešički kuglači bore se za naslov prvaka. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. Donosimo izvješće Stožera civilne zaštite Republike Hrvatske o dnevnom broju oboljelih. Na području Zagrebačke županije danas je zabilježeno manje novih slučajeva zaraze koronavirusom nego tijekom jučerašnjeg dana. U posljednje 24 sata zabilježen je 71 novi slučaj zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 2407. Među njima je 1137 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 107 pacijenata, a preminulo je 29 osoba. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije, na području županije trenutno je aktivno 400 slučajeva, a u odnosu na podatke od jučer oboljele su 3 osobe. Nogometni trećeligaš Gaj Mače u nastavak sezone kreće pod palicom novog trenera Vladimira Tuvega. Saznali smo koji su mu planovi za nastavak, imali promjena u igračkom kadru te jesu li postavljeni kakvi rezultatski imperativi. Vladimir Tuveg novi je trener nogometnog kluba Gaj Mače. Nakon što je prošlu sezonu odradio kao pomoćni trener Goranu Vukeliću, Tuveg je u ovu sezonu ušao na poziciji glavnog trenera. Pa većinu igrača poznam, pa sam već imao naravno nekakve očekivanja i od samih njih. Upoznao sam nove igrače koji su međuvremeno došli u klub i moram reći da su mi impresije isključivo pozitivne. Momčad je ostala na kupu sa dolaskom još par mladih igrača, eto sada u polusezonu. Domovi su isključivo pozitivni, dečki rade, mogu reći, stvarno profesionalno i divno je i krasno raditi na tom nivou sa takvim igračima. Novi trener u klub je doveo i nekoliko novih igrača. Pojačanja, ne bih rekao da ne stavljamo imperativ mladim igračima, da su to pojačanja. To su mladi igrači, tri mlade igrača koje su došla, koji će biti u rosteru sa sadašnjom momčadi koja je bila do sada na okupu. I mislim da će oni jednostavno jednog dana stasati i biti upravo takvi igrači koji su sada u Gaju Mače. Dakle, to su djeca koje tek moraju steći pedigre, mladi igrači, znači redom Krzna, Kovačić i mali Benčić. Da. I to su tri igrača koji su došli. Benčić je došao iz Dinama 2 i Krznar i Kovačić iz Intera, tako da oni će jednog dana biti stvarno dobri igrač. Prvi primarni cilj na početku sezone je stabilizacija momčadi, a onda i igre. Izjavio je Tuvek i dodao kako bi kroz sezonu volio izvući maksimalan potencijal momčadi. Kmetovi na čelu s Matijom Gupcem i ove su se godine kao i davne 1573. puntali u Donjoj Stubici. Događaj je to kojim započinje manifestacija Seljačka buna, koja je simbol stubičkog kraja, ali i važan dio tradicije Hrvatskog Zagorja. Kod slavne Gupčeve lipe, koja je putnik kroz vrijeme i živi svjedok jednog teškog i mračnog vremena, ali i velikog ponosa i bunta, ponovno su digli glas potlačeni. Sav sam jaden, žeden, gladen, familija mi nema koje za jesti. Tevi tahi, od kad se sim doselil, same nam zmišlja koje kakve poreze, namete, tlake, daću i to v ova teška vremena. Kakve nam je sve to strahote, naš taj milostivi gospodar napravil v ova teška vremena. Već z istoka stale nam prijeti Turčin i turska opasnost. Doći ćemo danas pogledati kaj se tu kmeti okupljaju, vjerovatno radi gluposti koji inače, i treba ih staviti malo u red, da znaju da se treba delati, a ne da trebaju stupiti i samo jesti i zabavljati se. Predstava Napad na Atahijev grad prikazuje događaje koji su se desili na početku seljačke bune, kada je kmetska vojska pobjeđivala i osvajala okolna područja susjed grada, Brdovca i Cesargrada, pa tako i područje Donje Stubice.
Zaprešićki gugulači ostali su u igri za naslov prvaka Hrvatske. Na domaćem terenu slavili su protiv Grmoščice s uvjerljivih 7-1, te se 8 kola prije kraja prvenstva još uvijek mogu nadati tituli. U jesenskom dijelu prvenstva Grmoščica iznenađujućom pobjedom poljuljala šanse Zaprešićana koji ganjaju osmu titulu u 9 godina. No ovaj put Zaprešićki kuglači bili su na visini zadatka i slavili sa 7:1. Revanširali smo se za taj neugodan poraz u prvom dijelu prvenstva, ali dobro, praktično sa rezultatom 3772 je danas sasvim ok. U principu nastavili smo tamo gdje smo stali I u prvom dijelu prvenstva, tu se vrtimo oko tih rezultata, tako da u principu zadovoljan sam s ovim. Jest da je teško je i trenirati, teško je pripremati ti utakmice, nema ti prijateljskih utakmica, pa onda nema ti tih nekakvih testova gdje bi se mogli eventualno malo i ipak je trening je jedno, a utakmica je drugo i malo uigravanja, malo tog osjećaja od igranja utakmice, toga fali. Jedini bod Grmoščici donijelo je Zaprešićanima vrlo dobro poznato lice i njihov bivši igrač Damir Fučkar. Bilo je očekivano, mislim, mi smo stvarno, ove sezone smo slabi, nismo uspjeli sve ekipirati, otišlo nam je, 3 igrača su nam otišla koja su bila u prvi 6 prošle sezone, tako da je ovo očekivano. Nama je bitno da sad imamo recimo slabije protivnike kod kuće i mi smo skoncentrirani u principu na to da pobjedimo kuće, da uzmemo bodove, a vani igramo šta se dogodi, dogodi. Za 2 tjedna Zaprešić čeka najvažnija utakmica u borbi za naslov, kad u njihovu kuglanu stiže neporaženi Mertojak, dok Zaprešićani imaju 2 poraza. Hrvatska vaterpolska reprezentacija odigrala je prvu utakmicu s Amerikancima koja je planirana u sklopu priprema reprezentacije pred odlazak na kvalifikacijski turnir za olimpijske igre. Nakon 4/4 rezultat je glasio 17-17, te su igrani peterci koji su završili na strani Amerikanaca rezultatom 22-21. Objektivno obrana je bila baš u jako lošem izdanju, govorimo o našoj obrani. Ali jedino pozitivno što mogu vidjeti iz ove utakmice da smo imali -4, ako se ne varam, i da smo uspjeli ne potonuti još dublje nego smo ajde koliko toliko izvukli rezultat na neki neriješeno, ali toliko puno golova primiti. S obzirom na ono što mi ciljamo i što mi želimo, nije dobro nikako i nemamo još puno vremena za čini čuda, nego jednostavno ovo sutra mora biti puno bolje. Mislim da se vidio umor na samoj igri, ali svakako da je ključ obrane. Primili smo, mislim, 15 golova, što je svakako previše. Mi sa 15 zabijenih moramo dobiti po meni svaku utakmicu, tako da svakako da trebamo obranu dići na dosta veći nivo, ali mislim da ćemo ispraviti ove greške i nadam se da ćemo već sutra pokazati bolje lice, naročito u obrani, jer u napadu ćemo uvijek mi zabiti koji gol, stvarno ima ga ko zabi, ali obrana nikako nije bila dobra i toga smo svi svjesni, tako da mislim da je krajnje vrijeme da dignemo na najveći mogući nivo. Imamo još 7 dana do puta i sve moramo dići na jedan veći nivo da bi tamo uzeli tu vizu koju čekamo već 1,5 godinu, tako da mislim da je krajnje vrijeme. Ne mislim da je pristup stvarno bio loš, mislim da smo i ušli i htjeli smo i pobijediti, ali jednostavno od prvog napada nije ta obrana funkcionirala kako smo htjeli i nadam se da ćemo već sutra pokazati bolje lice. Grad Zaprešić otvorio je račun posebne namjene humanitarne aktivnosti za pomoć građanima Zaprešića stradalima u potresu. A do danas, 8. veljače u 8 sati, na račun je uplaćeno 496.917 kuna te 31 lipa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja podnevnih vijesti. Gledajte nas ponovno u 17:30, a do tada lijep pozdrav!